Pozdrav, mi smo udruga Flipermanija koja se bavi restauracijom starih flipera aparata. Nalazimo se na adresi Radnička 27, kluba Katran. U suradnji sa Mario Petrekovićem i klubom Katranom otvorili smo ovaj lijepi prostor gdje mi izlažemo flipere koje smo zapravo restaurirali. Te fliperi zapravo svi su bili u katastrofnom stanju, te smo i kolega Matija i ja restaurirali, pa ajmo reći, skoro izgubili. Svake srijede ovdje imamo turnir, te glavna prva nagrada za turnir je 2 mjeseca Flipper doma gratis, druga nagrada je besplatna ulaznica godišnja na Flipermaniju, i treća nagrada je poklon bomb koji smo se ćemo raditi, dakle escape room će biti nagrada za treću mjesto. A za četvrto mjesto će biti izgorena špula za Flipper. Mi se ovdje nalazimo, dakle svake srijede, petka i subote, otvorili smo 5 sati do 10 na večer, te možete se lijepo zabaviti u sve ove stare aparate i zapravo biti dio jedne kulture koja se ponovo vraća i mi ju želimo ponovo zaživjeti u ovoj cijeloj Hrvatskoj, tako da vratimo cijeli retro nazad na području da je u zadnje vrijeme dosta zaboravljeno. Thank you.